hvala vam što ste došli. Nisam navikao bez ploče iza sebe ovako govoriti pred kamerama. Drago mi je da smo na drugom turniru. Hvala vam svima od srca što ste odvojili svoje vrijeme. Znam koliko ste zauzeti. Šahu sam posvetio cijeli život i volio bih evo tu ljubav da osjetite, pogotovo na ovakvim uvjetima, na profesionalnim pločama na kojima igra praktično i svjetski prvak. Vi danas imate to priliku okusiti. Imamo taj plemeniti cilj, humanitarna akcija. Neću biti sad pretjerano patetičan, ali naravno kao roditelj da mi je također evo, drago da možemo pomoći našim najmilijima i najmlađima. Žarko je naravno tu kao domaćin glavna forca ovog turnira i hvala mu srca. Sukija smo spomenuli, tu je još Tomislav Šivićević koji danas igra na turniru, koji mi je također puno pomogao. Hvala svima što ste došli još jedan put, bit će zanimljivo. Imamo čak i dvije partije koje će biti live, pa možda se neka i nađe u šahovskom komentaru kao prošle godine. Evo, što se tiče pravila, igra se na 7 minuta. Jedan onako savjet je da igrate sa istom rukom kojom igrate potez, da morate stisnuti i sat. Znači, ako igrate desnom rukom, odigrate desnom rukom, stisnete sat sa desnom rukom. Zaboravit ćete se, vi koji možda nemate toliko iskustva, zaboravit ćete se da trebate stisnuti sat. Pa eto, obratite pozornost na to. Tu su dva suca koji će vam pomoći. Imamo taj humanitarni cilj, možete na kraju krajeva svi se evo uključiti u akciju, bar kodom možete uplatiti svoj iznos koji želite, nema nekih obaveza, idemo se zabaviti i hvala vam još jednom što ste došli. Sad čekamo da svi završe, onda idemo drugo kolo, više zapravo raspravo. Thank you.